Poštovani gledatelji, nakon odluke američkog predsjednika Trumpa da SAD napuste nuklearni sporazum s Iranom, ekskluzivni gost u studiju N1 televizije, veleposlanik je Islamske republike Iran, njegova ekscelencija Mohamed Reza Sadegh. Gospodine Sadegh, dobar dan i dobrodošli u naš program. Tašakor mikonam az faraham shodani. Zahvaljujem što ste mi omogućili. Čuli smo evo jučer odluku predsjednika Trumpa, upotrebio je vrlo grube riječi, rekao je da je Iran država koja podupire terorizam, koja se miješa u odnose na Bliskom istoku, ali ono što je ključno vezano za sporazum, nuklearni sporazum s Iranom, jest da je rekao da Iran nastavlja razvijati nuklearno oružje na neki način, iako Međunarodna agencija za atomsku energiju i druge zemlje su potpisnice sporazuma, tvrde drugačije. Kako mislite i zbog čega mislite da je u ovom trenutku došlo do ovakve odluke SAD-a? U ime Boga. Ove riječi koje smo čuli svakako nisu diplomatske, nisu pristojne, što je gospodin Trump izjavio. Optužbe su bez osnova. Međunarodna agencija za atomsku energiju 11 izvještaja izdala i izjavila da Islamska republika Iran nije prekršio sporazum. Međutim, taj sporazum to jest višestrani međunarodni sporazum i jedna država kao što je to Sjedinjene Američke Države nema pravo svojim izlaskom govori o tome da taj sporazum ne valja i ne vrijedi. To znači da jednostavno vrijeđa ostale potpisnice tog sporazuma. U svakom slučaju, te optužbe su iznešene i prije i to je cilj i to je u cilju i zapravo nakon tih optužaba došlo je do sporazuma. Dakle, to su stare riječi, stare optužbe. Amerika unazad nekoliko godina nakon potpisivanja sporazuma uvijek je kršila sporazum, međutim, sinoć smo to službeno i doznali. Iran je zbog sankcija koje su bile na snazi imao velike ekonomske štete, dosta je trpio u povijesti. Sjećamo se onih slika iz ulica Teherana i iz Beča kada je sporazum bio postignut. Nekako se mislilo da će se otvoriti taj put ako ništa uključivanja Irana, što je jedan od ključnih vaših problema u zemlji, u međunarodne financijske tokove, dakle imate velikih problema s platnim prometom, s investicijama, s obnovom ekonomije, koja je loša obzirom na snagu Amerike i ono što je predsjednik Trump jučer rekao kako će na neki način u te sankcije biti uključene i ove druge zemlje, njihove saveznice koje surađuju s Iranom. Kakve posljedice ova američka odluka može imati za sam Iran u ovom trenutku i za unutarnja zbivanja u Iranu? Najprije, Iran je Iran ima dugu povijest, ima jaku civilizaciju, ima infrastrukturu i samostalna država. Takve prijetnje ne utječu na odluke našeg naroda, na odluku našeg naroda. U stvari, mi unazad 40 godina kao republika i sam narod koji je stvorio tu republiku jako dobro znaju svoju mogućnost
i zna narod da ovakve prazne optužbe i prijetnje neće utjecati na njih. Međutim, postoje poteškoća i u trgovini, i u ekonomiji. Možda svakako je uzrok određenih problema. Međutim, u konačnici naš narod će proći sve te situacije i mi zapravo nismo zabrinuti zbog toga. I kao što je predsjednik Islamske republike gospodin Rouhani izjavio u sinoćnem govoru, mi spremni smo za sve uvjete, sve opcije i imamo odgovore na određene situacije i prijetnje od strane ljudi poput Trumpa koji svaki dan vrši prijetnju. To smatramo bezvrijednim. Još kad i Netanjahu podržava, onda je to dodatni dokaz da Iranci neće se popustiti. Međutim, druge države koje su se obvezale u tom sporazumu moraju pokazati svoju moć da održimo taj sporazum. Tada iranski narod može onda prosuditi tko je u pravu, a tko nije. Upravo to što ste rekli, dakle, u sinoćnjem obraćanju predsjednika Rouhanija, on je rekao ako Iran ostane u sporazumu sa ostalim stranama, a to su, podsjetimo, Njemačka, Francuska, Velika Britanija, Kina, Ruska federacija, dakle i jamac Europska unija sa Mirsom Zarifom, jedna su potpisnica sporazuma, bila je i Federica Mogherini, koju smo malo prije čuli. Naime, napomenuo je, ako se dokaže da je sporazum samo list papira, Iran će nastaviti proces obogaćivanja urana. Ono što je Trump sinoć rekao, bilo je da inspekcije prema američkim informacijama nisu bile dovoljno, nisu ušle u neka vojna postrojenja u Iranu. Možete li vi kao veleposlanik Islamske republike Iran reći radi li Iran na tome i što znači ova rečenica predsjednika Rouhanija, ako se dokaže da je taj sporazum samo list papira, da će Iran nastaviti proces obogaćivanja urana, misli li se tu na energetsku priču ili na ovu priču koju je spominjao Trump? Najprije, nahode nezarat konande bar nadzorni organ je Međunarodna agencija za atomsku energiju. Ova institucija ima svoje određene službene izjave i kao što je dr. Rouhani sinoć izjavio, Islamska republika Iran nakon prihvaćanja tog sporazuma izvršio sve svoje obaveze prema tom sporazumu. I to je potvrđeno od strane svih. Ako pratite, ne postoji nijedan vrijedan izvještaj, nijedan izvještaj dokumentiran koji pokazuje kršenje pravila tog sporazuma od strane Irana. Ovo je smiješno. To što predsjednik vlade cionističkog režima govorio i pokazao, to od temelja zapravo ne stoji, jer te optužbe su postojale i od prije i nakon tog sporazuma i Međunarodne agencije za atomsku energiju pokazalo se da te optužbe ne stoje. Ali kad me pitate kakav je u konačnici taj sporazum, kako će izgledati, to je zapravo, možemo potvrditi da jedan od potpisnika je izašao iz tog sporazuma, dok druge strane, sve ostale strane su vjerne tom sporazumu, rezultati će biti i za Iran i za ostatak svijeta. Ako mi i vidimo te rezultate pozitivne, sporazum vrijedi i stoji. Ovisi i o tome, kao što je naš predsjednik izjavio,
ovisi i o mogućnostima drugih potpisnika. Mi smo svjesni naših mogućnosti, ostalih pet država nadamo se da će moći pokazati svoju moć i da pokazuju da izlazak jedne strane, jedne države ne može narušiti sporazum. Kao što je gospodin Rouhani rekao, imamo nekoliko tjedana pred sobom i promatrat ćemo kakve su mogućnosti ostalih potpisnika da eventualno ako postoji problema kojih je izazvala američka administracija, tada će Islamska Republika Iran odlučit će o sporazumu i svakako ako rezultati tog sporazuma budu u smjeru naših interesa, mi ćemo ostati u tom sporazumu. I što se tiče obogaćivanja uranija, Islamska Republika Iran uvijek je tvrdila i sada tvrdi da sve te akcije su miroljubive i po međunarodnim pravima. Sad taj nezakoniti režim, mislim na tog Netanjahua, kad optužuje šta će Iran napraviti, neka kaže koliko on ima atomskih bombi i da li njihove bombe su pod nadzorom agencije, da li su član NPT-a, dakle neko ko ne priznaje međunarodne institucije i nadzor njihov, kako može uopće takve stvari pričati? Njihove riječi potvrđuju da može se i ne poštivati međunarodna pravila. Ovo što ste spomenuli, dakle, jasno je i znamo već godinama kakvi su međusobni odnosi, da upotrebim tu riječ, ključnih stakeholdera na Bliskom istoku. Znamo kakvi su odnosi Teherana s Rijadom, da nema odnosa Irana i Izraela, dakle, tu je veliko neprijateljstvo, netrpeljivost i imamo situaciju kakvu imamo. Ono što je rekao ne samo Donald Trump jučer govoreći o ravnoteži odnosa na Bliskom istoku i pokušaju sprečavanja utrke u naoružanju na Bliskom istoku, koja bi obzirom na sve krize koje traju već godinama na tom prostoru mogle dalje eskalirati. Mislite li da ovo, ali inicijativa koju je predložio francuski predsjednik Macron o jednom sveobuhvatnom pristupu vezano i za rješavanje rata u Siriji i rata u Jemenu koji se neposredno ili posredno, kako hoćete, tiču i vaše zemlje, da bi se te sve krize možda počele rješavati u nekom drugom kontekstu? Kriza na Srednjem istoku postoji, ali tu krizu su izazvali sile izvan tog područja. Ako zemlje u tom području, u toj regiji odlučuju sami, znači na koji način će riješiti kriza. Moram vas prekinuti, upravo to je rekao Donald Trump na preskonferenciji sa Emmanuelom Macronom, da sve zemlje na Bliskom istoku, čak govorio i o Saudijskoj Arabiji, moraju preuzeti odgovornost za svoj dio svijeta. Evo, ispričavam se. Pa har surat, kodum kešvare? Koja je to zemlja koja prodaje oružje Saudijskoj Arabiji i opremljuje Saudijsku Arabiju? Koja je to država? To je ta zemlja koja izaziva krizu. A to je Saudijska Arabija koja je stvorila i podržavala, financirala ISIL, Talibane i uz pomoć Amerike uspjela lansirati terorizam. To su stvari koje, naravno,
narodi u toj regiji znaju. Ljudi u Srednjem istoku pod pritiskom su, jesu, priznajemo mi to, ali Amerika i druge države, da bi imali kome prodati oružje, našli su, na primjer, Saudijsku Arabiju. Oni su zapravo uvukli njih u situaciju da oni stalno kupuju od njih oružje i zapravo izazivaju i uguraju njih u tu situaciju. Islamska Republika Iran u toj sredini nikad nije imao nikakvu politiku agresivnu, i onda kada je Saddam Hussein napao Iran, njega su podržavali ostatak svijeta, dakle i Amerika i druge države. Imao je Saddam Hussein svu podršku. Međutim, na kraju su doznali koja je snaga naše države i našeg naroda, jer smo mi smo se branili i obranili od. Planovi i prijedlozi koji dolaze nam iz drugih država, možemo ih smatrati za 2-3 tjedna kad imamo vremena, ali uvjet je da Islamska Republika Iran mora imati svoje interese i poštivat će se naši interesi. U tom slučaju možemo nastaviti razgovor. Kad govorite o interesima i pozicioniranju Irana u regiji, činjenica jest da iranske postrojbe sudjeluju u ratu u Siriji, pomažu režimu Bašara al-Asada, Hezbola koji je ostvario izniman rezultat na izborima u Libanonu, ima veze s Iranom. Bili ste ovdje prisutni, jeste li spremni o tim stvarima razgovarati možda u nekom novom okviru koji bi došao ako se nakon tih par tjedana počne na nekim drugim osnovama razgovarati o sporazumu postignutom 2015. Islamska Republika Iran, ako prisustvuje u Siriji, to je na pozivu legitimne vlasti u Siriji. Pitanje je kako su drugi došli u Siriju bez poziva i toliko tlače sirijski narod. Oni su odgovorni. Mi smo išli radi pomoći i pomoć Islamske Republike Iran bila i bit će vrlo korisna, efikasna i humanitarna. Mi i u Iraku, mi smo u Iraku pomogli oružanim snagama Iraka da izbacuju ISIL iz Iraka. I u smjeru vraćanja stabilnosti i mira, mi smo pomogli, nigdje se nismo odazvali, a da nismo bili pozvani. U vezi Hezbollaha, što je u jednom demokratskom ozračju uz pomoć libanonskog naroda pobjedila je Hezbollah, i to je isti Hezbollah kojega optužuju. Očito žele pokvariti ravnotežu, narušiti, dakle, stranke, odnosno misli koje su prihvaćene od strane naroda, žele uništiti. Na taj način narušavaju ugled Hezbollaha zato što je prihvaćen od strane libanonskog naroda. Islamska Republika Iran, obzirom da je prihvaćen od strane naroda regije, jer mi nemamo nehumano ponašanje, nismo arogantni, mi nismo kao neke druge države. Bez obzira što imamo veliku moć, ta moć je zapravo moć naroda i prihvaćanja temelje koje po njima se i ponašamo. Čuli smo i znamo cijelo vrijeme retoriku Izraela, odnosno premijera Benjamina Netanjahua, koja je zanimljivo danas poseban gost ruskog predsjednika Putina na obilježavanju dana pobjede na vojnoj paradi u Moskvi. Kakav bi mogao biti razvoj odnosa između
Teherana i izraelske vlade u budućnosti zbog toga što se izvana čini da je to stalno na rubu eskalacije, pa kako neki kažu, koja bi mogla poprimiti i šire razmjere. Islamska republika Iran je država sa dugom povijesti, ljudi su uz našu republiku i sve naše resurse i sve naše mogućnosti su u pravcu naših humanitarnih i humanih ciljeva. I prirodno je da mi po našim interesima i prema okvirima čovječnosti uspostavili smo odnose sa svim državama, sa svim narodima s kojima nemamo tenzije, a čak i države koje su pokazale svoje neprijateljstvo, oprostili smo im i priznajemo ih. Međutim, ako je vlast legitimna, ovo što ste vi spomenuli, to uopće nije ni legitimna vlast. To je lažan režim. Da je to legitimna vlast, o tome bi se moglo razgovarati, znači, međutim nemaju. Nekim drugim ja okrima. Dobro, moramo, nažalost, vrlo je zanimljivo čuti vaše mišljenje, završavati ovaj razgovor. Na neki način ni kriva ni dužna, jučerašnji dan u Teheranu našla se naša potpredsjednica vlade Martina Dalić nakon vrlo uspješnog posjeta vašeg ino ministra gospodina Zarifa Hrvatskoj i otvaranja brojnih mogućnosti za prije svega gospodarsku suradnju unatoč ovim poteškoćama platnog prometa i svem ostalom o čemu smo malo prije razgovarali. Na koji način i možete li vi uopće Hrvatsku kao članicu Europske unije, također sa svojim legitimnim gospodarskim interesima u vašoj zemlji i bilateralnoj suradnji, vidjeti kao neku zemlju obzirom na njezino nasljeđe iz bivše države, kao možda nekog i od moderatora u razgovorima, ajmo reći, Brisela ili europskih država članica s Teheranom? Hrvatska je naša prijateljska, naš prijatelj. Iran je bio jedan od prvih zemalja koji je priznao samostalnost Republike Hrvatske. Unazad 30 godina imali smo dobar uspon što se tiče gospodarstva. Postoje vrlo povoljni uvjeti za proširenje tih odnosa, kao što ste spomenuli, i potpredsjednica vlade Republike Hrvatske je u Iranu. Imala je dobre rezultate u tim razgovorima. Normalno i mi očekujemo isto to od naših prijatelja, od država Europske unije, da izvrše svoje obaveze i svoju ulogu na međunarodnoj sceni. U svakom slučaju, Hrvatska je jedna od članica Europske unije i svakako može, koliko ima u mogućnosti, da odigra svoju ulogu, a Europska unija do sada imala je vrlo dobre stavove za čuvanje sporazuma s Iranom. Ako uspije samostalno odlučiti o tome, onda sigurno će biti još bolji uvjeti za budućnost. Mi imamo dobre odnose s prijateljskom zemljom Hrvatskom i naša je odluka da proširimo naše odnose, i dužnosnici su pokazali nakon posjeta potpredsjednice da su spremni za proširenje odnosa između Hrvatske i Irana. Veleposlaniče Sadek, puno hvala na vašem vremenu i na gostovanju u N1 studio. Uživo bit će vjerojatno još prigoda za razgovor. Hvala vam najljepše. مرم تشکر میکنم از این فرصتی که پدید آمد نا پریلیسی و روز بخیر میگم به پوزدرویم سوه گلدتلی وشه تلویزیه